Šesto izdanje tobogana u dječjoj kući privodi se kraju. I ove godine aktivne ferije za djecu nisu razočarale. Posebna energija i veselje ispunilo je dječju kuću. Posjećeno super, neka energija super, program je vrlo onako hvaljen, prepoznat. Ljudi vole tu neku raznolikost koja nije tipična i profil aktivnosti koje nisu tipične. Raspon aktivnosti koji je djeci protekla dva tjedna toboga nudio vrlo je širok. Od ne znam, arhitekture za najmlađe do nekih onako kreativno filmskih, audio i sličnih ono radionica koje ono stvarno ne možeš svaki dan u zajednici konzumirati, posebno ne kao dijete, tako da da, ono dosta puno pozitivnih vibracija. Jedna od radionica koju djeca do sada nisu imala priliku isprobati u Rijeci je Edukido radionica. Svrha ove radionice je upoznati djecu sa Edukido obrazovnim programom, koji je inače namijenjen za djecu od 3 do 12 godina. Zove se Antonio, sva za mojkice, a moja mama mi je doma i moj brat mi je doma. A teta Kiki mi je ovdje dovela. Zivamo ga. Igra s legićima u kombinaciji s dječjom znatiželjom dovodi do eksplozije kreativnosti i brzih razvoja talenata. I sve to u dobroj atmosferi s puno, puno zabave. Poznato je da je slaganje konstrukcija povoljno utječe na mentalni razvoj djece, a uz Edukido želimo još i unaprijediti dječje znanje o svemu što ih okružuje. Naravno, prilagođeno dobi i mogućnostima. Edukido radionice spoj su logike i kreativnosti na kojima djeca u potpunosti oslobađaju svoj potencijal i koriste svoje uspavane vještine. Na današnjoj radionici upoznavat će životinje, divlje životinje koje ne mogu sresti u Hrvatskoj, a radionica koja je namijenjena starijoj djeci bavi se složenim konstrukcijama. Imam krokodila. Inače voliš krokodile ili? Da. I možeš mi reći šta znaš o krokodilu? Da. Krokodil živi u šumi i on sve pojede dječju. Osim Zoo radionice koja je namijenjena djeci od 3 do 4 godine, održana je i mini golf radionica za djecu od 5 do 8 godina. Oni će s nama slagati malo složenije konstrukcije uz osnovne naputke instruktora, Edukido instruktora. Morat će sami dolaziti sa pokušajima i pogreškama do zaključka kakva im je potrebna mini golf palica da bi uspješno mogli savladati prepreke koje će sami napraviti. Odaziv djece i roditelja na radionici nadmašio je sva očekivanja organizatora. Prijave kad su otvorene, mi smo u 15 minuta imali apsolutno ispunjenih svih 20 mjesta. Ova radionica je besplatna. Mi smo to kao jednu našu donaciju napravili za naše male sugrađane. Tijekom cijelog ljeta bit će organizirane besplatne Edukido radionice, a od 9. mjeseca u Rijeku stiže i Edukido centar.